U Palači Ranjina održan je svečani prijem veloluških blizanki Josipe i Ivane Jurković, koje su osvojile zlato na svjetskom prvenstvu u veslanju do 23 godine. Sestre Jurković su 2017. prvi put bile svjetske prvakinje, tad juniorske, ali u četvercu. Ipak kažu kako im posljednja osvojena medalja drži posebno mjesto u srcu. Pa ovo je najdraži zato što smo od malena, od KVV, samo 11 godina sanjale da jednog dana stanemo na postolje da svira naša himna, ali samo ja i ona same. Nedavno su se pokušale plasirati i na olimpijske igre, ali nisu uspjele. Pa kažu kako su tu formu sada iskoristile za ovo svjetsko zlato. Pred njima je, kažu, kratak odmor, a onda slijede ponovni treninzi i pripreme. Pa dobili smo 2 tjedna odmora i evo bili smo prvih par dana doma na Korčuli u Veloj Luci i onda smo došli kod prijateljice tu iz Dubrovnika na Loput. Prvo 2 dana da smo u Dubrovniku, a sutra se vraćamo nazad na Korčulu. Iz Dubrovačko-neretvanske županije poručuju kako vjeruju da je ovo zlato samo početak svjetskog uspjeha sestara Jurković. Znamo koliko je to vrijedan rezultat, da je on rezultat i njihova talenta, ali i upornog rada i kvalitetnog stručnog vodstva i potpore obitelji i okruženja. Pred sestrama Jurković su novi izazovi, a nadaju se da će se sjajni rezultati i zlatne medalje samo nastavljati nizati. Tako da nešto ono...